Dobar dan. Danas radimo moju najdražu tortu, ujedno kraljicu svih torti, reforma ili kako neki ju zovu reform torta. Ide puno putra, puno jaja, puno oraha, puno čokolade, puno svega i kalorična je, ali definitivno za mene najfinija torta na cijelom svijetu. Ono prvo što ću napraviti tih 15 jaja, odvojit ću žumanjke od bjelanjka. Dakle, iako je torta bosanski recept, a svi znaju da je moj suprug Bosanac, Sarajlija, bilo bi normalno da sam ovu bosansku tortu prvi put probala u Sarajevu, ali nisam. Probala sam ju u Pragu. Rekla sam, kakva je ovo torta? Prefina. Mogu ja dobiti recept? I otišla u kuhinju, a u kuhinji me dočekala Bosanka. Prava Bosanka koja mi je dala famozni recept za ovu tortu. U žumanjke ću umutiti šećer u prahu. Evo ga, sad kad sam ih ovako dobro sljubila, idemo kuhati kremu, stavimo na paru i dodamo kockice čokolade. Evo ga, čokolada se skoro sva otopila. Sada ću ovu polu kremu, ili još nije gotova, ohladiti malo na sobnoj temperaturi i onda ju staviti u hladnjak. Kad ovako vidite gore ove mjehuriće, to je znak da je gotova i da je krema dobro umučena. Idemo na biskvit. Umutit ću bjelanjke, priredit ću malo soli, jer obavezno bjelanjke i posolim. Evo, snijeg od bjelanjka je gotov. Sad ću lagano u njega sve umiješati. Dakle, malo po malo. Ručno ovako puštajte zrak. Ja uvijek malo smanjim šećera, moram priznat. Nikad ne stavim onoliko koliko stvarno piše. Nešto bez čeg ne mogu, a to je cimet. Prava starinska torta, klasik među tortama. Evo, samo žlica i pol brašna. I smjesa za biskvit je spremna. Uvijek ovaj masni papir zgužvajte, jer ćete ga onda moći bolje oblikovati. Evo ga, isipamo lagano smjesu. Ja ću raditi ovu klasičnu, jedan biskvit na 3 dijela i to je to, da dobijemo pravokutnik. Ali kad je neki rođendan ili neka proslava, kad želim da se pušu svjećice, onda napravimo kruglu tortu i onda podijelim na 2 dijela, jedan malo deblji, jedan malo tanji. Dakle, ispečem prvo ovaj tanji i onda ovaj deblji kad ispečem, prepolovim ga na 2 dijela. Gledajte da su ovi rubovi uvijek puni, da nisu tanki. Biskvit ide u pečnicu, samo 20 minuta na 200 stupnjeva. Krema nam se ohladila, puter je omekšao, taman će biti super za izmiksat ga. Sad ću spojiti ove 2 kreme. Evo, sad ću nju staviti na hlađenje dok idem izrezati biskvit. E sad, odokativno na 3 jednaka dijela. Možete izmjeriti, uzmite centimetar, izmjerite. I sad ću prvi krenut filet. Obilato svaku koru nafilajte. Kad je sve hladno, super se fila. Evo ga, sad ide druga kora. Onu najljepšu stavite za kraj. Tako isto, dakle, premažite ovu drugu. Evo ovako malo da izbjegnete nepravilnosti. Možete se poigrati malo vilicom. Napravite i vi svoju reformu, nećete požaliti. Želim vam sretnu novu godinu, uživajte sa svojim najmilijima, a mi se vidimo i sljedeći tjedan.